Ta će uraditi onaj ko ne nađe vodu, bio na putu ili kod kuće. Šta da radi bolesnik koji ne može koristiti vodu? Kaže Allah, šakama dotaknite ono što je čisto na zemlji i potarite po svojim licima i rukama. Allah je doista onaj ko briše grijehe koji prašta. Tajemu, to je potiranje lica i šaka čistećom stvari koja je na zemlji u zamjenu za abdest ili da Tajemum se uzima kada nema vode ili je ima, ali je ne može koristiti. Sa'id, koji je spomenut u ajetu, je površina zemlje, bilo da se radi o samoj zemlji ili ne. Propisano je da bolesnik uzmete jemu kada zna da će mu voda naštetiti, da će povećati bolest ili će odložiti ozdravljenje. Procjena toga bila shodno okolnosti ili dijagnozom stručnog i povjerljivog ljekara muslimana. Bolesnik koji se ne može pomaći, a nema nikoga ko će mu pomoći, uzima temu kao onaj ko nema vode i neće ponavljati namaz. Isto tako tajemom uzima onaj ko se boji štete, pojave ili povećanja bolesti zbog korištenja vode u hladnom vremenu ako nema načina da ugrije vodu. Kao i onaj ko misli da će mu voda trebati, makar to bilo i kasnije, da bi je pila osoba ili životinja čiji je život zabranjen šerijatom u žeđi koja će dovesti do velike zdravstvene štete, smrti ili nepodnošljive nelagode. Dozvoljeno je uzimati temu, bilo na putu ili kod kuće. Kako uzeti temu, jedno doticanje šakama onog što je na površini zemlje i zatim potjeranje lica i šaka zbog riječi Allahovog poslanika salahu alahi wasallem, bilo ti je dovoljno da uradiš ovako, pa je dotakao zemlju šakama, zatim je puhnuo u njih, zatim je potrao lica i šake. Tejemun kvari sve ono što kvari Abdest i Gusu, jer je on zamjena za njih. Ako osoba u namazu ugleda vodu, njen tejemun je pokvaren, jer je nestao uzrok kojim je tejemun bio dozvoljen, dok kada ugleda vodu nakon namaza, neće ga ponavljati. Tejemum je isto tako pokvaren kada osoba dođe u stanje da može koristiti vodu nakon što je mogla, jer je nestalo opravdanje koje je dozvoljavalo tejemun, kao što je odlazak neprijatelja, bolesti ili hladnoće, jer ono što je dozvoljeno zbog opravdanja, prekida se kada to opravdanje nestane. Dozvoljeno je raditi sa tajemomom sve ono što je dozvoljeno sa abdestom i guslom, tako da će klanjati sa tajemomom koliko hoće obaveznih i dobrovoljnih namaza, jer tajemom čisti kada osoba nema vode. Rekao je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, Čista površina zemlje je čisteća za muslimana, makar ne našao vode deset godina, a kada nađe vodu, neka je polije po sebi.